Snimaš selfie sa svojom najdražom lutkom, uspavana ljepotice. Mogla bi je dijeliti, cure. Gle kako je lijepa, glub, glub. Lutka. Mala sirena ne odustaje. O-o. Wow, ovo je baš cool. Čini se da ćete ipak dijeliti. Pogledaj ove kolačiće, Robin. Jesi li gladan? Hoćeš li pojesti jedan? Ne, Robin. Nemoj pojesti sve odjednom. Zašto si to napravio? Samo ćeš početi štucati. Hajde, Robin, nemoj raditi drame od toga. Vidiš, Robin, pa to je samo štucanje. Kakav kraj drame. Sigurno će ti pomoći ako popiješ malo vode. Ups. O ne, sada i Snjeguljica štuca. Beast, moraš pomoći Robinu i Snjeguljici. Imaju štucavicu. Što Beast namjerava? Uplašiti ih. Dobra ideja. Izgledaš tako slatko, Beast. O ne, još jedna žrtva štucanja. Tvoji prijatelji imaju zaraznu štucavicu, Alisa. Trebaju tvoju pomoć. Pauk. Čekaj. To nije pravi pauk. To je igračka. Pravi je, pravi je. Baš si nestašna, Alisa. Hej, upalilo je. Nema više štucavice. Pauk te izliječio. Ne opet. Wow, taj sladoled izgleda fantastično, Alisa. O ne, netko ga je uzeo. Vidi, vuk ga je ukrao. Srećom, policajac, Snježna kraljica, je ovdje. Hajde, ulovi lopova. Ne daj vuku da pobjegne.
Čini se da je vrijeme za obračun. Mislim da je Vuk pobjedio. Ili možda nije. Kako lijepo! Snjeguljica je ispekla kolač za Bista i Alisu. Čini se da im se više sviđa kolač robotske Snjeguljice. Snjeguljica je odlučna u tome da vrati pažnju svojih prijatelja. Čini se da nema ništa bolje od popit igračke Snjeguljice. Nećeš li im pomoći, Snjeguljice? Kako cool auto, Crvenkapice, gdje si to nabavila? Mislim da se i Pepeljuga želi igrati s njim. Hej, prestanite se svađati, slomit ćete ga. Ne možemo ga uloviti. Moraš joj pomoći, Pepeljugo. Paza! Oprezno, Bist! Kakav nered! O ne! Sve će slomiti! Ide prema Glub-Glubu! Ona će se zaletiti! Mislim da ste u nevolji, cure. Bio je to Belin auto. Ne. Morate očistiti ovaj nered. Hop, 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 hop. Skakanje je tako zabavno, zar ne, Pepeljugo? Tvoj red, uspavane ljepotice. Ovo nikada neće završiti. Idemo! Možeš ti to, Aurora.
Već si umorna. Moraš doći u formu. Pepeljuga će ti pomoći trenirati. Tako si jaka, Pepeljugo. Jako lijepo, Aurora. Jako se trudiš. Hej, to je varanje. Hajde, djevojke, možete vi to. Ili ne? Vrijeme je za posljednji test. Utrka s preprekama. Idemo, Aurora. Sjajno ti ide. Hajde, još se malo potrudi. Ovaj put možeš to učiniti. Jej, uspjela si. Pravi si šampion. Što je sljedeće, Pepeljugo? Dobra odluka, Aurora. Nakon napornog treninga, jako je bitno i odmoriti se. Mislim da je za danas bilo dosta. Zar ne, Pepeljugo? Jesi li dobro? Tako je. Nakon svega zaslužuješ dobar odmor. Sretan rođendan, Alisa. Zaželi želju. Čekaj, Beast i Rapunzel žele ti odsvirati pjesmu. Kakav način da se započne parti. Sada možeš puhati svječicu. Wow, kako veliki poklon, Beast. Još jedan. Napokon. Mislim da je tvoj poklon pobjegao, Alisa. Jej, vrijeme je za uslikavanje lica. Izgledaš vrlo smiješno, Alisa. Pinjata, kako zabavno. Rođendanski baloni, kako cool. O. Kakav nered. Čekaj, šta gledaš, Alisa? Jej, tvoja torta je preživjela. To je magična svijeća, to ne možeš ugasiti. Wow, ovaj piknik izgleda super, cure. Vrijeme za selfie. O ne, što se dogodilo? Piu, uspavana ljepotica samo drijema, ali robotska snjeguljica ne izgleda dobro. Nešto nije u redu, ona izgleda drugačije. O ne, robotska snjeguljica je poludjela. Trči, snjeguljice, ona je odmah iza tebe. Možeš ti to, skoro si je izgubila. Probudi se, uspavana ljepotice, snjeguljica je u nevolji. Moraš joj pomoći. Odlična ideja, uspavane ljepotice. Privucite joj pažnju. Trči,
Beži, Snjeguljice, pobjegni sada kada je ona rastresena. Što ćeš učiniti sada, uspavana ljepotice? O ne, opet se dogodilo. Izgleda kao da se robotska Snjeguljica vratila u normalu. Nema ništa dobrog na TV-u, cure. Wow, horror film! Izgleda tako jezivo. Hej, Snjeguljice, kamo ideš? Tako je, film je uvijek bolji s kokicama. Požuri ili ćeš propustiti cijeli film. Hajde, to jako dugo traje. Kokice su spremne. Sada se možemo dalje zabavljati. Gdje su nestale sve kokice? Nema šanse. Već si pojela sve kokice. To je puno kokica, mala sireno. Brzo, propustit ćeš film. Stigle su kokice. Tvoj red je, Aurora. To je stvarno jako puno kokica, Aurora. Moraš biti jako pažljiva. Aurora, probudi se. O. Možda nije bila dobra ideja da zadužimo Auroru. Jej! Uspavana ljepotica je pobjedila. Ali Alisa nije. Wow! Nevjerovatno! Daljinski mijenja emocije. O ne! Čini se da su cure ljute. Hej! Zbog daljinskog se smijulje. Uspavana ljepotica želi da ideš brže, Crvenkapice. Wow! Sada je super odlučna. Mislim da radiš previše buka, zvijeri. Pa, to je dobro došlo. O ne, rastužila si ga, uspavane ljepotice. Moraš to popraviti. O ne, Crvenkapica je ljuta. Mislim da su stvari malo izmakle kontroli. Sada se više ne trebaš brinuti oko promjene raspoloženja.